Dobrodošli. Možemo samo reći da se nadamo da će ova pozornica biti divan prizor vama, baš kao što je i divan prizor nama s pozornice, jer ovaj prizor se čekao pune dvije godine vidjeti pun Trg kralja Tomislava. Upravo u vrijeme pandemije često smo se okretali glazbi, umjetnicima, slušali njihove pjesme, a možda i online koncerte, ali imati ovakve koncerte uživo, ono je što se čekalo. Thank you.